Kozara. Imao sam nekih 6-7 godina kada su me prvi put doveli ovde. I to je sada bilo potpuno drugačije nego danas. Skup je bio potpuno drugačije vrste nego današnji izlet zbog lijepog vremena. Bilo je to vrijeme komunizma i proslavljanja bitke i heroja i cijele ideologije i cijele priče koja je vezana za ovo mjesto, za ovu lokaciju gdje su izginuli mnogi radi vjerovanja u određene ideje. Danas ta ideja je propala, te žrtve nisu poštovani, ti junaci ne postoje i svjedoci smo okretanja neke drugačije priče. To se postavlja pitanje za koga ili za šta mi danas živimo i zašto smo spremni da umremo. Nemojte tako olako davati svoj život za bilo šta.